Prije nego krenemo na klip, nemojte zaboraviti da se pretplatite na naš kanal. Također, ne zaboravite kliknuti na zvono kako bi dobili obavijest kada izađe novi video, jer ih izbacujemo svaki dan. Pa krenimo. Kažu da djeca mogu biti luda, no nakon što vidite sljedeći video, mislim da se svi možemo složiti da i roditelji mogu da budu jednako ludi. Kada je Jake došao u kući, jednog poslijepodneva, čuo je neke čudne zvukove koji su dolazili iz njegovog dvorišta, iza kuće. Otišao je da provjeri šta se dešava, a tamo je imao šta i da vidi. Njegov otac je bio na motoru, koji je vezan za drvo. Sigurno se pitate šta je radio. Pogledajte video u nastavku i uvjerite se i sami. Name on the tag, white fox fur on my jacket. Excuse me, that's a thought.